Drage učenice i učenici petih razreda, dobar dan i dobrodošli u još jednu video lekciju iz tjelesne i zdravstvene kulture. Današnja cjelina je nogomet, a video lekciju za vas je pripremila profesorica savjetnica Ljiljana Hanžek. Aktivnosti današnje video lekcije su udarci lopte unutarnjom stranom stopala i zaustavljanje i dodavanje lopte. Odgojno-obrazovni ishodi ove video lekcije su da izvodite strukture gibanja koje su povezane s temeljnim kineziološkim, teoretskim i motoričkim znanjima, da povezujete strukture gibanja iz raznovrsnih grupacija sportova i elementarnih igara, da izvodite osnovne elemente sportova. Ishod sata je da uvježbavate različite elemente iz nogometa. Kod uputa za rad važno je napomenuti, ako vježbate u školi, pazite na razmak, stavite masku ako je to potrebno, te dezinficirajte rekvizite ili pomagala nakon uporabe. Ako vježbate kod kuće, pripremite si mjesto za vježbanje, vježbajte u primjerenoj odjeći i obući, pazite da se negdje ne udarite i pijte dovoljno tekućine dok vježbate. U uvodno pripremnom dijelu sata izvodit ćemo korake aerobike. Ovim putem se zahvaljujemo profesorici s Kineziološkog fakulteta Gordani Furjan Mandić koja nam je pomogla u ovoj video lekciji i vaši zadaci su sljedeći. Hodanje u mjestu, trčanje prema naprijed i nazad, hodanje u kretanju s pogrčenim prednoženjem. Važno je napomenuti da se prvo uče koraci, a tek onda se dodaju ruke. Slijedi i nastavak zadataka, a to je trčanje prema naprijed i nazad s poskokom. V korak, A korak, korak do korak jednostruki i korak do korak dvostruki. Križni korak, noga ide u pogrčeno zanoženje i visoko pogrčeno prednoženje. Pogledajte video i vježbajte zajedno uz video. Lijeva, desna, tri, desna.
palci na petu. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, zadnji, 2, 3, 2, bravo. Nakon što ste se dobro zagrijali sa aerobikom, krećemo sa središnjim dijelom sata. Prva aktivnost je udarci lopte unutarnjom stranom stopala. Učenik gura loptu unutarnjom stranom stopala. Tijelo je uspravno i malo nagnuto. Položaj ruku i nogu slični su kao i kod trčanja. Pri vođenju naglašen je rad potkoljenice dok je korak prije dodira s loptom produžen. Vrh stopala kreće se prema van. Linija vođenja lopte može biti pravocrtna, cik-cak ili kružna. U trenutku dodira s loptom, pogled je na lopti, a nakon dodira igrač podiže glavu radi kontrole terena. Zadaci koje trebate izvesti su vođenje i dodavanje lopte unutarnjom stranom stopala u kretanju, udaranje lopte unutarnjom stranom stopala, vježba na mjestu, vođenje, zaustavljanje i udarac lopte unutarnjom stranom stopala. Pogledajte video i krenite s vježbanjem. Evo nas na još jednoj aktivnosti iz nogometa, a to je zaustavljanje i dodavanje lopte. Zaustavljanje lopte izvodi se radi smirivanja ili kontroliranja lopte koju dodaje suigrač ili presječene lopte nakon pokušaja dodavanja protivničke momčadi. Može se izvoditi bilo kojim dijelom tijela, nogom, prsima i glavom. Zaustavljanje lopte u nogometu ubraja se u skupinu napadačkih taktičkih sredstava kojima se osigurava posjed lopte i komunikacija među suigračima. Kažemo da je dodavanje lopte dio najpopularnije sportske igre u svijetu. A koja je to? Nogomet. Taj element uz vođenje lopte omogućuje nogometašima, nogometašicama, odnosno cijeloj momčadi, bolje organiziranje vlastite akcije u napadu ili obrani. Precizna dodavanja lopti vrlo su važna u nogometu, te je zbog toga dodavanje najvažnija i osnovna nogometna vještina. Cilj je dodavanja brzo i točno uputiti loptu suigraču. Takva točna, precizna i brza dodavanja omogućuje ekipi da zadrži posjed lopte, a samim time i stvori prilike za postizanje pogotka ili gola. Dodavanje lopte je jedno od najvažnijih sredstava taktike u napadu, kojim se ostvaruje suradnja između dvoje ili više igrača. Odabir odgovarajuće tehnike dodavanja uvjetuje položaj suigrača ili suigračice kojemu se lopta upućuje, ovisno o njegovu kretanju te položaju protivničkih obrambenih igrača. Zadaci ove aktivnosti zaustavljanje i dodavanje lopte su dodavanje i zaustavljanje lopte između dva igrača, dva su igrača u obrani. Dodavanje i zaustavljanje lopte između dva igrača, jedan je igrač u obrani. Dodavanje između dva igrača u dijagonali, jedan je igrač u obrani.
Evo nas i u završnom dijelu sata gdje ćemo se malo opustiti uz žongliranje loptom. Kako naučiti žonglirati nogometnom loptom? Potrebna nam je ravnoteža, a na taj način ćemo i bolje kontrolirati loptu tijekom igre. Žongliranje je na prvi pogled jako teško, međutim uz vježbu i upornost neće biti problema. Žonglirati se može stopalom, koljenima, glavom i ramenima. Ako loptu udarite lagano, ona će polako odskakivati. Stopalo ne smije biti opušteno i treba biti pod kutom, jer u suprotnome lopta neće odskočiti ravno gore. Važno je da tijekom žongliranja imate uspravno tijelo i da ste u ravnoteži. Koljena moraju biti savijena i morate paziti na loptu. Zadaci su vam naizmjenično žongliranje lopte, stopalom i koljenom. Pogledajte video i vježbajte zajedno uz video. Sretno! I na samome kraju današnje video lekcije za učenice i učenike petih razreda zahvalila bi se na vježbanju i svakako ostanite i dalje zdravi.